I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Kripto tržište prolazi kroz uzbudljiv, a neki će reći i ključan tjedan za novu fazu rasta, s obzirom na značaj makroekonomskih i geopolitičkih događaja koji su na rasporedu u sljedećih nekoliko dana. Očekivanja su velika, a optimizam investitora se vraća. Do kraja tjedna vjerojatno ćemo vidjeti radi li se samo o privremenom zaokretu ili doista o pravoj promjeni trenda što se sentimenta tiče. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Sve oči uprte u Fed. Hoće li Jerome Powell nakon očekivane objave rezanja kamata otvoriti slavinu likvidnosti kroz najavu početka kvantitativnog popuštanja? Pozitivan rasplet tjedna, Bitcoin bi mogao poslati prema $120.000. Charterov Jeff Kendrick napominje da BTC možda nikada više neće ispod 100K. Novi Solana, Litecoin i HBAR ETF-ovi debitirali na američkim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptovers.hr. Kripto tržište zabilježilo je pristojan oporavak preko vikenda, a Bitcoin je u ponedjeljak u jednom trenu bio skočio i iznad $116.000. Danas se pak vodeći kripto kreće u uskom rasponu od 114 do iznad 115K, a to i nije čudno s obzirom da investitori miruju pred objavu odluke federalnih rezervi o kamatnim stopama u SAD-u ovu srijedu. Kao što je to vidljivo i iz FedWatch alata CME grupe, gotovo je konsenzus da će Fed kamate rezati za daljnjih 0,25%. Iako bi to snižavanje moglo već biti uračunato u cijene, s obzirom da su i iz američke centralne banke najavili da će se ići u tom smjeru, ono što investitori iščekuju s puno više zanimanja jest obraćanje predsjednika Feda Jeroma Powella nakon objave odluke o kamatama. Naime, sam je Powell nedavno izjavljivao da će monetarne vlasti prekinuti s kvantitativnim stezanjem, pa se očekuje da bi mogao izaći i s nekim detaljima, bilo o vremenskom horizontu, bilo o opsegu eventualnog otpuštanja likvidnosti u sustav. Treba reći da su i analitičari JP Morgana i Goldman Sachsa predvidjeli da će prvi čovjek Feda doista ovaj tjedan objaviti kraj programa kvantitativnog stezanja. To bi naravno bio snažan pozitivan signal za sva tržišta nakon sloma na crni petak 10.10. kada je kripto pretrpio rekordne likvidacije teške više od $19 milijardi, a potaknute dobrim dijelom eskalacijom američko-kineskog trgovinskog rata. I upravo je smirivanje tenzija između Washingtona i Pekinga još jedan katalizator koji bi mogao doprinijeti oporavku i dugoročnoj promjeni trenda na tržištu digitalne imovine, oporavku koji bi Bitcoin ponovno poslao prema razinama od $120.000. Naime, iz Bijele su kuće tijekom vikenda izvijestili o napretku pregovora između SAD-a i Kine, pri čemu bi kineske restrikcije izvoza rijetkih minerala mogle biti odgođene za godinu dana, a Peking bi se dodatno obvezao i na kupovinu značajne količine američke soje u zamjenu za odustajanje Washingtona od svoje ranije prijetnje 100% carinama. Očekuje se da će detalji sporazuma biti finalizirani nakon sastanka američkog i kineskog predsjednika u Južnoj Koreji ovaj četvrtak. Naravno, pregovori i dalje mogu propasti, no panika na tržištu se pretvorila u nadu, a indeks straha i pohlepe prešao u neutralno stanje, izlazeći u nedjelju iz zone straha prvi puta od pada tržišta. Dakle, po prvi puta u nekoliko tjedana. I danas je Crypto Fear and Greed Index s 50 bodova također u neutrali. Još jedan faktor koji bi mogao utjecati na izvedbu tržišta digitalne imovine jest i objava zarada za treći kvartal gotovo 20% kompanija iz S&P 500 indeksa tijekom ovog tjedna. Pritom će fokus naravno biti na takozvanih The Magnificent Seven ili ti 7 veličanstvenih. 5 od tih 7 najvećih i najutjecajnijih tehnoloških kompanija predstavit će ovaj tjedan svoje rezultate. Konkretno, Microsoft, Meta i Google, ili preciznije njegova matična tvrtka Alphabet, izlaze s financijskim izvještajima u srijedu, a Apple i Amazon u četvrtak.
Biće zanimljivo vidjeti i rezultate Coinbase-a i Strategy-a koji su također na rasporedu u sljedećih nekoliko dana. A taj najveći korporativni vlasnik Bitcoina, dakle Strategy, i ovaj je tjedan dokupio BTC u svoj trezor i to 390 komada. Strategy sada posjeduje 640.808 Bitcoina, no primjetno je da, iako i dalje prilično redovita, akumulacija usporava. Usporedbe radi, u ovom je mjesecu kompanija akumulirala 778 komada vodećeg kripta, što je pad od 78% u odnosu na 3526 stečenih mjesec ranije i gotovo neusporedivo s preko 31.000 bitcoina koliko je Strategy s tržišta skinuo u primjerice 7. mjesecu. Usporavanje kupnje vjerojatno je uzrokovano poteškoćama u prikupljanju kapitala, no činjenica je da unatoč tome što više ne kupuje masivno, kompanija Michaela Saylora s kupnjom ipak nestaje. Također, 2025. i dalje ostaje velika godina za Strategy sa otprilike 19,5 milijardi dolara potrošenih na akvizicije BTC-a do sada. Tvrtka još uvijek ima otprilike 2 mjeseca da premaši prošlogodišnji rekord od 21,76 milijardi dolara. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Ono što je bitno napomenuti jest da plemenite metale, kada ih kupite, doista fizički posjedujete, a certificirane poluge, nabavljene putem pouzdanih partnera, pohranjene su u trezoru u Švicarskoj i možete ih zamijeniti za bilo koju drugu klasu imovine u svakom trenu, 24 sata, 7 dana tjedno, što je bitno radi pravovremenog reagiranja na kretanje na tržištu. A s obzirom na popularnost plemenitih metala, koji iz tjedna u tjedan obaraju cjenovne rekorde, Bitpanda je odlučila pokrenuti nagradnu igru koja će biti aktivna do 9. sljedećeg mjeseca. Konkretno, svaki verificirani korisnik burze dobit će jedan besplatni pokušaj, a svaka kupnja plemenitih metala u vrijednosti većoj od 45 eura donosi dodatni pokušaj. 10 pobjednika podijelit će 45.000 eura u zlatu. Nije loše. Za sudjelovanje u nagradnoj igri koristite link koji se nalazi u opisu ovog videa. Spomenimo još i da burza za napredne trgovce nudi Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta je uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je također bitno napomenuti jest da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost. Sve u svemu, radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A globalni investicijski proizvodi za digitalnu imovinu zabilježili su priljev od 921 milijun dolara prošli tjedan, što je obrat u odnosu na odljev od 513 milijuna dolara tjedan ranije, te također signalizira oporavak i povratak povjerenja investitora, pogotovo nakon objave podataka o inflaciji u SAD-u za prošli mjesec, koji su pokazali podatke bolje od očekivanja ekonomista. Konkretno CPI inflacija, dakle indeks potrošačkih cijena, pokazao je da se inflacija zaustavila na 3% umjesto prognoziranih 3,1%. A američki BTC ETF-ovi sada bilježe 3 uzastopna dana priljeva, pri čemu su ovaj tjedan otvorili s plusom od gotovo 150 milijuna dolara. Prema riječima Jeffreya Kendricka, globalnog voditelja istraživanja digitalne imovine Standard Charterda, upravo bi obnavljanje snage ETF-ova, uz uvjet da se trenutni pozitivni makro i geopolitički razvoj nastavi tijekom tjedna, moglo dovesti do novog cjenovnog rekorda vodećeg kripta. Kendrick je istaknuo da je preko 2 milijarde dolara izašlo iz američkih zlatnih ETF-ova krajem prošlog tjedna, a ako samo polovica toga uđe u Bitcoin fondove, to bi značilo velik signal povjerenja. A ako ovaj tjedan prođe dobro,
Bitcoin možda više nikada neće pasti ispod $100.000, kaže Kendrick. Također smatra da je četverogodišnji ciklus koji determinira prepolovljavanje, odnosno halving nagrada rudarima BTC-a, sada mrtav, jer su važniji neki drugi faktori, poput upravo ETF-ova, ali dodaje da će biti potrebna potvrda da se svi u to uvjere. A i TradFi adopcija Bitcoina uzima maha. Wall Street ne miruje. Velika imena poput Bank of America, BNY Mellona, CBOE-a, Goldman Sachsa, JP Morgan Chase-a i UBS-a ulaze u kripto sektor i čini se da će digitalna imovina uskoro postati standardna ponuda velikih banaka i brokerskih kuća. Hunter Horsley, glavni izvršni direktor Bitwise Investa, predvidio je da će svaka institucija s Wall Streeta raditi nešto s kriptovalutama u sljedećih 12 mjeseci. Software jede svijet, a kriptovalute će pojesti tržišta kapitala, napisao je Horsley u objavi na X-u. Inače, u 8. su mjesecu iz Bitwisea predvidjeli da bi cijena vodećeg kripta mogla dosegnuti $1,3 milijuna za 10 godina, navodeći upravo institucionalno usvajanje kao jedan od glavnih faktora. A prema Bitwiseovom pregledu kripto tržišta u trećem kvartalu ove godine i korporativna je adopcija porasla i to za 40%. Još jedna dobra vijest je da je Mt. Gox, odnosno stečajni tim te nekada bez konkurencije najveće Bitcoin mjenjačnice, koja se urušila usred hakiranja, objavio da će pomaknuti otplatu vjerovnicima, čiji je krajnji rok bio za 3 dana na 10. mjesec sljedeće godine. Naravno, povrat BTC-a vršio bi pritisak na cijenu usred potencijalne prodaje tih vjerovnika. Prema podacima s platforme za analitiku blockchaina Arkham Intelligence-a, Mt. Gox trenutno drži 34.689 BTC-ova, vrijednih otprilike $4 milijarde. A interes institucionalnih investitora za altcoine snažno je pao zbog kašnjenja u donošenju odluke Američke komisije za vrijednosne papire i burzu, iliti SEC-a, o lansiranju brojnih ETF-ova koje je uzrokovan dugotrajnim zatvaranjem američke vlade. No, shutdownu unatoč, prema Bloombergovom analitičaru Eriku Bakunasu, danas bi trebali biti pokrenuti Bitwise Solana Staking ETF, Canary Litecoin ETF i Canary HBAR ETF. Također, trgovanje Grayscale Solana ETF-om trebalo bi započeti u srijedu. Ovi bi ETF-ovi mogli potaknuti rast temeljnih altcoina ako je interes baš u potpunosti ne izostane. Da podsjetim, iako možda nije za komparirati, Bitcoin ETF-ovi činili su oko 75% novih ulaganja kada je BTC ponovno dosegao granicu od $50.000 15.2. prošle godine ili otprilike mjesec dana nakon što su spot BTC ETF-ovi debitirali 11.1. A što se dnevne izvedbe najvećih altova tiče, oni su mahom u crvenom, no s druge strane sa značajnije višim cijenama no prije vikenda. Vodeći alt sada čvrsto iznad 4K i u trenu snimanja ovog videa ruke mijenja po $4.114. Analitičari ostaju optimistični da je oporavak i skok prema novom all-time high-u, dakle prema $5.000, vjerojatno blizu. I dok su u ponedjeljak i njegovi ETF-ovi zabilježili priljeve, konkretno $134 milijuna, najveći motor napada na sadašnji cjenovni rekord mogli bi biti Ethereum trezorske kompanije, prije svega Bitmain. Najveći korporativni vlasnik Ethera, za razliku od ostalih datova, nestaje s akumulacijom i svom je snagom iskoristio pad tržišta ranije ovog mjeseca. Od 10.10. Bitcoin je potrošio preko $1,9 milijardi na kupnju gotovo 483.000 Ethera. Nakon posljednjih kupnji, imovina tvrtke iznosi $14,2 milijarde, od čega se ogromna većina ili 13,8 milijardi odnosi na posjede 3,31 milijun Ethera, a XRP vodi mrtvu trku s BNB-om za 4. mjesto na ljestvici najvećih. Tu mu snažan poticaj daje Evernorth, službeno pokrenut 20. ovog mjeseca kao tvrtka za upravljanje digitalnom imovinom i XRP trezorom. Tvrtka ima za cilj djelovati kao most između tradicionalnih financija i XRP ekosustava.
Evernorth je sada stekao oko milijardu dolara vrijedan XRP, što je potez koji označava jednu od najvećih akumulacija XRP-a od strane nekog entiteta do danas, ali i sugerira obnovljeni institucionalni interes za usvajanje te kriptovalute. Prema podacima CryptoQuanta, Evernorth je XRP kupovao po $2,44, što je cijena koja bi sada mogla funkcionirati kao snažna razina podrške. Trenutno se XRP trguje po $2,65 s dnevnim minusom od 1,4%. BNB je na $1.145 bez dnevnog pomaka, što je pomalo iznenađujuće s obzirom na vijest o kvartalnom spaljivanju coina, čime je iz optjecaja uklonjen BNB vrijedan otprilike 1,2 milijarde dolara. Sol je na $200 s dnevnim minusom od 1,2%, no analitičari su uvjereni u daljnji rast cijene. Ne samo radi popularnosti Solana blockchaina i njene tehnologije, već i radi pokretanja ETF-ova, kako onih postojećih, tako i budućih. Kao što sam spomenuo, danas bi na njujorškoj burzi trebao debitirati onaj Bitwiseov, što će biti prvi američki spot Solana ETF sa 100% izravnom izloženošću Solu, uključujući i ugrađeni staking za oko 7% godišnjeg prinosa od mrežnih nagrada. Rex Ospriov Solana Staking ETF, koji je lansiran 30.6., ostvario je volumen trgovanja od $12 milijuna prvog dana, a sa svim svojim ETF-ovima Solana bi prema analitičarima JP Morgana mogla privući između 3 i 6 milijardi dolara u prvoj godini. Top 10 ljestvicu kriptovaluta zatvaraju Doge s minusom od 1,6% i cijenom od 20 centi i Tron of TRX koji se trguje pod 30 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše nijako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!